Bok svima, ja sam Mirna. A ja sam Anja. Dobrodošli u emisiju Veliki i mali. Posjetili smo novootvoreni prostor Centra za mladež Zaprešić i provjerili kakve sve novitete spremaju. A bili smo i u gradskoj knjižnici Ante Kovačića na interaktivnom predstavljanju slikovnice Ritam zvukolik, autorice Lucije Stanojević. Kao i uvijek, tu su savjeti naše Vendi, kao i filmske preporuke, a za početak pogledajte kako mališani razmišljaju o bitnim životnim pitanjima. Ostanite s nama. Posjetili smo mališane dječjeg vrtića Maslačak koji su s nama podijelili svoje mišljenje o bitnim životnim pitanjima. Poput toga što je smisao života, kako bi proveli svoj zadnji dan na zemlji, ali i što ih usrećuje. Više u prilogu. I što bi htio biti kad odrasteš, kad budeš veliki? Paleontolog. Zašto? Zato što onda mogu kopati duboko u zemlju i putovati cijelim svijetom. A kaj se moraš znati da bi bio dobar paleontolog? Koji je dinosaur, kako moram sastaviti i kako moram odnesti. Imaš možda nekog najdražeg dinosaura? Da. Koji je to? Gigantosaur. Zakaj baš taj? Zato što on jede meso i još brzo trči. Policajac. Zakaj policajac? Zato da ulovim lopove. A kakve lopove to? Kaj lopovi kradu? Novce. Samo novce? Kuhate neku hranu? Da. Kakvu hranu? Papiću nešto za mamu i tatu. A reci mi, kako mora biti dobra kuharica? Kaj se mora znat radit? Sve što voliš papat. Zakaj nogometaš? Radosno mi je to dao jako dobro. Imaš možda najdražeg nogometaša? Koji je? Želim biti golman. Ja bih željela biti slikarica. Zakaj slikarica? Zato jako puno volim da bojim i da crtam. A kaj voliš crtati? Pa, volim kućice, cvijeće, sunce, sve. Gradit kuće. Kakve kuće? Od nekoga ko želi drugu kuću. Kako bi bila tvoja savršena kuća, kak izgleda ta kuća? Imaš već u glavi neku kuću? Kako bi napravio? To bi bila ma... Cigla. Kakvi cigla? Drveni. Drvenih cigla. To bi bila velika ili mala? Velika. Koje boje? Smeđe. Frizerka. Zašto frizerka? Zato što volim frizirati. Kaj treba znati jedna dobra frizerka? Bi vozio auto. Kakav auto? Pa ovaj što mi tata vozi. Kaj sve trebaš znati da bi znao voziti auto? Pa trebam spavati, trebam jesti. A znat prometne znakove i neka pravila? Znam što znači. Stop! Šminkerica. Zakaj šminkerica? Zato što mi se taj posao jako sviđa. A kaj šminkerice rade? Šminkaju ljude. I kak ih šminkaju? Onak nešto uzmeju pa ih s nečim šminkaju. Pekarica. Zakaj pekarica? Zato li volim jesti pecivo. Kaj voliš ovak raditi osim igrat nogomet? Trčat. Zakaj trčat? Želim pobjedit. U čemu želiš pobjedit? U utrci. Kaj crtaš inače ovak? Životinje. Evo, zakaj voliš životinje crtat? Zato su mi one najdraža bića. Šta tebe usrećuje? Kaj te veseli ovak? Kaj voliš radit? Skakat. Zašto? Zato što volim skakat. Mene veseli pravi auto. A kakav je tvoj savršeni auto? Kak bi to izgledalo? Koji bi bio boje, da bi bio brz, spor, veliki, mali? Najveći na svijetu. A kad je mama grli onako. Zašto ti je to bitno? Što? Zašto ti je to važno da te mama grli? Da znam da me jako voli. Pa reci mi, kak je tebi tu vrtić sa svojim prijateljima? E, dobro. Kaj sve radite? Mi se sve igra,
imamo kuhinu, no i tamo nešto kuhamo. Igramo se sa legićima i u sobi građevina. Pa igramo se, crtamo. Imaš nekog možda najboljeg prijatelja ili prijateljicu ovdje? Uh-huh. Ko ti je najbolja prijateljica ili prijatelj? Klara Buntak. Zakaj ti je Klara najbolja prijateljica? Zato se najviše igram s njom. Lijepo. Kaj sve radite? Igramo se. Kaj se najviše voliš igrati s njima? Sa tamo sobi građevina sa kockama. Zakaj vam je baš to najdraže? Zato jer radimo garaže. Centar za mladež proslavio je 21. rođendan i tim povodom svečano otvorio novi prostor. Provjerili smo kakve novitete pripremaju za male, ali i one nešto malo veće. Mladež Zaprešića tako je dobila novi, sigurni prostor za savjetovanje, druženja kao i edukaciju. Centar za mladež Zaprešić neprofitna je organizacija civilnog društva koja se bavi prevencijom neprihvatljivog ponašanja kod djece i mladih, promicanjem volonterstva i građanskog aktivizma, informiranjem mladih, organizacijom slobodnog vremena djece i mladih, savjetovanjem odraslih i osoba starije životne dobi. A nakon 21 godinu postojanja, centar je dobio novi, veći i sigurniji prostor. 21 godinu, ali rekla bi čak da se isplatilo čekati, jer ni u najluđim snovima ne bi mogla pretpostaviti prije nekih 15 godina kad sam došla tu raditi da ćemo imati ovako savršen, komforan, jako lijepo opremljen multifunkcionalni prostor. I evo, sada ćemo moći i neke nove aktivnosti, i do sad smo ih imali jako puno, ali moći ćemo i neke nove aktivnosti uvesti, tako jako, jako sam sretna, svi zajedno smo presretni. Mislim da je to put koji je još mnogo tome što stiže i dolazi mladima u Zaprešiću, ali ovo je svakako jedan veliki korak tome. Prekrasan prostor, pogotovo kad uzmemo u obzir prijašnji prostor, mislim da je zapravo pogotovo Centar za mladež ovo zaslužio svojim radom i doprinosom društvu, što oni koji su u organizaciji koriste usluge toga znaju da su i više nego zaslužili ovo. Za sljedeću godinu imaju velike planove kao i nove projekte. Već smo sad krenuli sa nekim novim projektima koji su vezani uz mentalno zdravlje. Namjeravamo, evo upravo se sad i nalazimo u prostoru kluba za mlade. Evo tu je negdje naša ideja da sad baš otvorimo klub za mlade. Prijavili smo i taj projekt na ministarstvo, ali ako i ne prođemo, mi ćemo krenuti sa nekim aktivnostima, ali naravno držim fige da prođemo. Centar radi punom parom. Organizirana su prva druženja, savjetovanja kao i radionice. Centar za mladež Zaprešić danas slavi svoj 21. rođendan, iako su to već odrasle i ozbiljne godine, mi tu svakako i dalje nismo i dalje se volimo igrati, volimo se družiti međusobno, volimo se smijati, pa evo tom prilikom smo i danas pozvali djecu grada Zaprešića da dođu i da se priključe jednoj od naših radionica, trenutno u tijeku radionica društvenih igara. Oduševljeni druženjem i društvenim igrama bili su i sami mališani. Zašto me prijatelj pozvao i htio sam vidjeti kako je to. Je li igraš inače društvene igre? O? Pa ne, mi je mama bacila, nažalost. Zašto? Previše si igrao? Ne, zašto se uopće nisam igrao. Sam cijelo vrijeme igrao igrice na kompjuteru, mobitelu i laptopu. Prijatelj me isto pozvao i evo prvi put sam ovdje, već onak izgleda zanimljivo i... Da, došla sam ovak na druženje, da se još više onako poznamo i tako. Jel igraš inače društvene igre? Da, igram doma sa bratom, ponekad, ali ne baš uvijek, a volim isto i sama sa sobom igrati onako, kumim jednu osobu pa drugu i tako. A od moje prijateljice mama je nazvao moju mamu, pitala je li želim ići, pa smo došli. Evo, reci mi, jel igraš inače društvene igre doma? Pa da. Koje su ti najdraže? Čovječe, ne ljuti se. Igram i najčešće čovječe, ne ljuti se, Uno i to. Jel voliš igrat društvene igre? Da. A jel ti to bolje od igrica na kompjuteru i mobitelu ili? Pa je. Društvene igre su nešto što smo mi svi igrali kad smo bili mali. Nekako je s vremenom to palo u nekakav...
zaborav, a čini mi se da se sad to nekako malo opet vraća i jako mi je drago zbog toga jer mislim da upravo kroz društvene igre ne samo da se možemo igrati nego možemo puno toga i naučiti i jedni od drugima, ali općenito nekakve informacije koje će nam itekako dobro doći jednog dana u budućnosti. Zaprešićka djeca i mladi tako će u novom prostoru kroz igru i druženje imati priliku steći nova iskustva, prijatelje kao i nešto novo naučiti. Kako bi glazba izgledala kada bi, recimo, melodija postala lik iz animiranog filma ili iz priče? Ritam bi bio crveni ili plavi, veliki ili mali. Kada bi zvuk postao glumac, kakvu bi ulogu imao? Odlaze li gore prema zvijezdama visoki ili duboki tonovi? Na sva ta, ali i mnoga druga pitanja, klincima je odgovorila glazbenica i spisateljica Lucija Stanojević, koja je u Gradskoj knjižnici na vrlo simpatičan i interaktivan način predstavila slikovnicu Ritam zvukolik. Mu je dosta, on kaže dosta. Glazba je svugdje oko nas. Teško je zamisliti animirani ili igrani film bez glazbe. Predstavu bez glazbe. Dan bez glazbe. Nama odraslima možda i nije toliko apstraktna, no djeci ju treba objasniti kroz pojmove koje razumiju. Upravo je iz tog razloga glazbenica Lucija Stanojević počela voditi glazbene radionice i odlučila napraviti slikovnicu, koju je predstavila u Gradskoj knjižnici. Kroz taj rad mi u stvari treba naravno i materijala u smislu nekakvih knjiga, brošura, bilo čega, i onda sam tražila svašta. Ono što mi je i svašta, na svašta lijepog naišla, međutim ono što mi je potrebno to je neki vizualni, nešto vizualno u obliku knjige ili što god. S obzirom da konkretno ono što ja radim na radionicama, nisam naišla na puno previše toga. Odlučila sam se na kraju sama napisati nešto. Okay, dignem ruke gore, a mi kao ćemo reći da mi žvačemo kem. Često se desi da djeca nemaju neku podlogu u smislu, ne podlogu znanja, nego podlogu nekog prirodnog ambijenta poput glazbe. Dođu u glazbenu školu gdje su paralelno već sa opće obrazovnom školom i onda dobivaju pismo, dobivaju teoretski dio, a onaj možda najvažniji dio, a to je da ta glazba je u stvari svugdje oko nas i da je svi imamo, svi posjedujemo i svi imamo pravo na nju. Taj dio je možda malo, eto, planovim programom, rekla bi, zanemaren, odnosno ovisi o individualnom pristupu svakom od nas, odnosno kako svako od nas pedagoga to radi. Predstavljanje knjige koncipirano je na vrlo interaktivan način u kojemu djeca vidno uživaju. Nema sjedni, tiho, nemoj sad pljeskat, radi ovo, radi ono, nego jednostavno da vidimo kako oni prirodno reagiraju na to. Reagiraju djeca, reagiraju je fantastično. Mi smo ti koji često znamo staviti malo ono zid i postavljati pravila. A ok, nauči se jednog dana da postoje nekakva pravila u glazbi, ovisno kojim putem idu, ali ono što je najvažnije je to da oni nakon ovakvog nečeg ili nakon bilo kakvog bavljenja glazbom, okruženjem glazbenim, kvalitetnom glazbom, da izlaze van i puni sreće, elana za ono daljnji rad. Neka djeca su možda došla jako umorna danas, bezvoljna, možda i tete i mi odrasli, onda kad dođemo do ovog ovakvog nečeg, izlazimo van i onda smo željni istraživanja šta i kako je. Slikovnica je za velike i male, za djecu i odrasle. Djeci mlađe dobne skupine, uz ilustracije, roditelji i odgajatelji mogu svojim riječima pričati o glazbi i likovima iz slikovnice. Djeca starijih dobnih skupina mogu čitati sama ili uz pomoć odraslih. Ta slikovnica je velikim dijelom nastala iz tog mog promišljanja šta za mene kao odrasle osobe, a vječnog djeteta, ta glazba jest. Odnosno da možda kao profesionalni muzičar i kao profesor violine nikad, makar ovako napisano kad vidim to i nacrtano od strane prekrasne ilustratorice Katarine Matković, da kažem sebi, vidiš, ono, nikad nemoj zaboraviti ono osnovnu, to, ono, esenciju te glazbe, to je da kad si bio mali je to bilo to. Ono, dalje je samo trebala biti nadgradnja, a ne gubitak. Ono što ova slikovnica pruža je bezbroj mogućnosti. Bitno je usaditi ljubav prema glazbi. Čak je voli biti kao da
Vjerujem da većina vas ima ili psa, mačku, papigu, zeca ili možda neku drugu životinju. Možda i nemaš, ali već dugo nagovaraš roditelje da nabavite kućnog ljubimca, a možda si baš za Božić dobila malog psa ili mačku. Danas razgovaramo o tome. Jesi li se ikad zapitao kolika je odgovornost imati kućnog ljubimca? Naime, sigurno se voliš maziti ili igrati sa psom ili mačkom. Možda voliš gledati zeca kako skače po dnevnom boravku ili učiti papigu novim riječima. No što je sa šetnjama? Što je sa čišćenjem ili četkanjem kućnog ljubimca? Kolika je obaveza hranjenje kućnog ljubimca ili odlasci kod veterinara? Nadam se da si odgovoran prema tim zadacima, a ukoliko nisi, još stigneš, zato ti danas i pričam o tome. Kućni ljubimci zahtijevaju puno brige i pažnje, zato je važno da si odgovorna prema njima. Kroz šetnje, hranjenje i vježbanje razvijaš osjećaj odgovornosti i empatije. Jesi li ikada razmišljao o tome da kroz brigu o drugom biću zapravo učiš brinuti i o sebi? Ukoliko ne znaš što trebaš napraviti i kako, svakako pitaj roditelje ili nekog starijeg tko ti je u blizini. Sigurna sam da će ti rado pokazati što trebaš napraviti. Vjerujem da ovo što ću ti sada reći znaš, ali ću ja svejedno naglasiti to. Kućni ljubimac nije igračka. Nije stvar koja će ti dosaditi i s kojom ćeš se jednostavno prestati igrati i spremiti u kutiju u ormaru. Kućni ljubimac je živo biće kojem je potrebna stalna briga i njega. Pa ukoliko ti i tvoji roditelji razmišljate o kućnom ljubimcu, zapitaj se jesi li spreman za takav odnos. Ukoliko već imaš kućnog ljubimca, obrati pažnju koliko mu ili joj vremena posvećuješ. E sad, znaš i sama da je zaista nedopustivo tući bilo koju životinju, pa tako i kućnog ljubimca, kao i kažnjavati ih na neprimjeren način. Isto tako, prejako grliti, odnosno stiskati kućnog ljubimca nije u redu. Životinja to može shvatiti kao napad na sebe i uzvratiti grebanjem ili ugrizom, a to ne želiš. Zapamti, odnosi se prema svojem kućnom ljubimcu onako kako bi ti htio da se netko odnosi prema tebi. Nikad nije dobro ići u bilo koju krajnost, zar ne? Kad smo kod krajnosti, nemoj davati previše ili premalo hrane svojem kućnom ljubimcu. Ukoliko misliš da će tvoja maca biti sretna s 15 poslastica na dan, varaš se, samo će joj biti zlo. Najbolje bi bilo da se posavjetuješ s roditeljima ili veterinarom koji će ti reći točno koliko hrane je potrebno tvom kućnom ljubimcu. Važno je dogovoriti s roditeljima gdje će boraviti kućni ljubimac. Hoće li pas spavati u hodniku ili u tvojoj sobi, kao i smije li doći na kauč ili ne. Smije li zamorac hodati po cijelom stanu ili samo u tvojoj sobi? Smiješ li macu pustiti na balkon ili ne? To su sve sitnice, ali je zbog dobrog odnosa u domu važno dogovoriti sve te stvari. Imam jednu ideju za kraj ovog druženja. Zašto ne bi napravio dobro djelo? Slušaj me sad pažljivo. Možda bi mogao tijekom praznika napraviti prezentaciju za sat razrednika o tome kako se treba brinuti o kućnim ljubimcima, ali i o životinjama općenito. Možda na taj način potakneš nekog prijatelja u razredu da se počne bolje ponašati prema životinjama, a možda netko počne razmišljati o udomljavanju psa ili mace iz azila za napuštene životinje. U svakom slučaju, sigurno ćeš se zabaviti radeći takvu prezentaciju, a usput ćeš puno naučiti i sebe i druge. Eto, dragi moji, mali i veliki, stigli smo do kraja današnjeg druženja. U svakom slučaju, do idućeg puta budi dobar prema sebi i drugima, ali i kućnim ljubimcima, odnosno svim životinjama. Pusa bok! Zamba Tarka is to never eat. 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 Zamba Tarka is to never. Zamba Tarka is to never. Zamba Tarka is to never aim. Zamba Tarka is to never aim. Mom. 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 You better watch it, lady. I hit 20 homers last season. Wait a minute. You can't be.
I'm Eve, and you're my special friend. Ah! Ow! What happened? My ankle's bent. I can move. This isn't happening. I must be dreaming I'm dreaming. This isn't happening. Casey Stewart je nedavno umrla majka, zbog čega djevojčica izbjegava društvo u školi i svađa se s prijateljima. U nastojanju da oživi svoju majku, nađe knjigu čarolija u lokalnoj knjižnici i odluči isprobati čaroliju za oživljavanje. Casey marljivo skupi sve majčine stvari kako bi čarolija uspjela, ali ona ključna, majčina četka za kosu, sadrži vlasi njezine omiljene lutke pa čarolija pođe po krivu. Legend tells of a band of noble warriors known as the Guardians of Ghul. Whenever trouble is at hand, seek them out, for they are sworn to protect the innocent and vanquish evil. Should I stop? Oh, what? No. Oh, this is my favorite part. What happened next? Then Lai strikes the final blow. The Guardians win. La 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 la. They go home. The end. Think about something real. They're real. In defense. I picture myself standing on a great cliff with the Guardians, ready for battle. Come on, I'll race you. What's going on? We need to find the Guardians. They're the only ones who can save us. We're each other's family now. We'll find them together. When you have flown as far as you can, you're halfway there! What did he say? We're halfway there! You too can be a great guardian one day. Temeljen na iznimno popularnoj seriji dječjih knjiga spisateljice Catherine Lasky, Kraljevstvo čuvara sova priča je prepuna micih avantura o sovama čuvarima, čija je misija zaštititi sve sove i cjelokupno kraljevstvo sova od nadirućeg zla, a koje žive u magičnom velikom drvetu zvanom Ghul. Priča prati Sorena, mladu sovu kojeg zajedno sa njegovim bratom Kladom otmu zle sove koje vjeruju da su superiornija bića od svih drugih i da bi kao takve trebale vladati kraljevstvom sova. Budući da vjeruje u mitsku priču o čuvarima sova, Soren pronađe hrabrost i pobjegne. Skupa sa svojim prijateljima odluči pronaći mitsko drvo Ghul kako bi uvjerio čuvare sova da se zlo probudilo i prijeti jače nego ikada prije. The Ice Wolves fans are just begging for a visit from the Tooth Fairy. Meet Derek Thompson. He doesn't believe in fair play. Meet the future of our franchise. Yeah, is there an old-timers game today? One day, I'm going to play hockey in the big leagues, just like you. Here's the deal, Gabe. Lower your expectations. And he doesn't believe in fairy tales. My tooth is gone! Wait, there's no money! Tess, let's just get this out of the way. There's no such thing as... Oh, here it is. But he's about to receive... Mr. Thompson, you, sir, are guilty of killing dreams. The ultimate penalty. You are hereby ordered to serve time as a tooth fairy. Now, the meanest man in hockey... Raise your right hand. I swear to perform the duties of a tooth fairy. ...is about to discover... Get him into flying school. Oh, you better not know anything. Put me down! In order to succeed... Shrinking paste. Invisibility spray. Nice! You have to believe. Cataway. This thing will come in very handy.
You're not exactly embracing the Tooth Fairy spirit. Are you kidding me? I'm embracing it, all right. But I'm doing it. My way. On January 22nd. Just here for the tooth, sir. Just a tooth. You can't handle the tooth. Who are you? I'm the Tooth Fairy. Oh, yeah. What is this? Can I get a little help here? Hey, good luck out there, buddy. Okay. Get ready to believe in magic. You might just be the worst tooth fairy ever. It's like your brain is in a penalty box. And let your imagination... Where's your car? No car. Let's go. Take flight. Dwayne Johnson, Ashley Judd, Billy Crystal, and Julie Andrews. Tooth Fairy. Amnesia dust. Yeah, right. Come on. That's how it works. That's how what works? Amnesia dust. That's how it works. That's how what works? Never gets old. Derek Thompson je opaka zvijezda američke hokejaške momčadi. Poznat po svojoj agresivnosti na terenu, Derek je prozvan Zubić Vilom. Jedne noći, Derek ukrade šestogodišnjoj kćeri svoje djevojke novac, tvrdeći da Zubić Vila ne postoji. Nešto kasnije, iste noći, na njegovom jastuku je ostavljena poruka. Thompsonu zagonetno narastu krila te se nađe u zemlji Zubić Vila. Tamo upozna Tracy-a, koji je zadužen za njegov slučaj kao i glavnu Zubić Vilu Lili, koja ga optuži da djeci bezrazložno ruši snove, zbog čega ga osudi na 2 tjedna života Zubić Vile. Bilo je to sve za danas. Nadamo se da vam je bilo zabavno i da ste nešto i naučili. Do sljedećeg puta budite nam dobri, kreativni i zaigrani. I ne zaboravite, mali možda ne znaju puno o svijetu velikih, ali veliki ipak mogu puno naučiti od malih. Bok! Bok!